Emisiju Isti smo svaki četvrtak donosi vam PPD. Dobar dan, poštovani gledatelji. Ponovno smo ovdje na istom mjestu, ponovno smo isti i ponovno se pitamo zapravo jesmo li isti i propitkujemo stalno što je istost. Da li je ona u zakonima, da li je ona u praksi, da li je ona samo u teoriji, da li je ona prazno slovo na papiru. Danas ćemo pokušati rasvijetliti neke od tih aspekata i u tu svrhu sam pozvao i svoje goste. Lijevo od mene odmah je Miljenko Zeko, dakle, glumac kazališta Slijepih i slabovidnih Novi život. Dobar dan. Dobar dan. I David Čavara, čovjek koji se, eto, nakon dugo vremena našao u kazalištu Slijepih i slabovidnih Novi život, a prije toga radio po mnogim institucijama, na mnogim poslovima, o čemu ćemo također kasnije. David, dobar dan. Dobar dan. Kao što rekoh, danas ćemo govoriti o istosti, o tome što znači biti isti, a biti osoba s invaliditetom. Što je to kad imate udrugu koja proslavlja 70. obljetnicu i trebala je odavno biti kazalište, a još uvijek je udruga? Što znači kad imate različite institucije koje vode ili u kojima rade osobe s invaliditetom, a još uvijek samo u granicama civilnog društva? Ne mogu dobiti status, nemaju svoju publiku, nemaju načina da se izbore za to, jer to im ne dopuštaju pokatkad niti zakoni, a najčešće to ne dopuštaju institucije, odnosno ljudi koji rade u institucijama. Danas ćemo govoriti o umjetnosti. Govorit ćemo o kazalištu. Govorit ćemo o jednoj maloj premijeri koja se dogodila 6. ožujka u kazališnoj dvorani Vidra, a bila je posvećena jednoj endemičnoj ribici koja se zove čovječja ribica i koja zapravo živi daleko negdje dolje i duboko, a opet je vezana sa slijepim osobama, dakle, po tome što ne vidi, a priča o tome i govori. Priča napravljena za djecu vrtićke dobi i prva 4 razreda osnovne škole, zapravo bajka koja nas vodi u neki čudesan svijet sna jedne slijepe djevojčice koja nije samostalna i koja hoće da sve umjesto nje rade drugi. Ali u san joj dolaze voda, kao jedan lik vrlo važan u priči, i zlatna ribica Željko koji je vode do čovječje ribice. Onda je čovječja ribica kaže kako ona brine o podzemlju, kako brine o čistoći, o mjehurićima. A djevojčica joj kaže nemaš ti šta o tome brinuti, ti si slijepa i o tebi trebaju drugi brinuti. I onda ribica kaže, a to je Zeko Miljenko, kaže zapravo da ja stanem. Dakle, sad će nam malo čovječja ribica osobno reći kakvo je iskustvo biti čovječja ribica i što to čovječja ribica zapravo kaže djevojčici, odnosno zapravo joj pokloni na neki način slobodu. Da, dobar dan još jedan puta. Evo, bit će mi zadovoljstvo pokušati objasniti ovaj lik koji ima puno, puno simbolike vezane za problematiku koju mi, slijepe osobe, imamo u svom svakodnevnom životu, vezano za probleme koje i mi imamo. I moram priznati da je ovo jedan od rijetkih likova koji je toliko simboličan, višeslojan, da sam se ja više puta pitao je li to predstava za djecu ili i za odrasle. Jer posle premijera su nam mnogi rekli, odrasle koji su djecu doveli na predstavu, da se to i njima jako dopalo je da bi komotno mogli to davati i za odrasle, jer je toliko poučna, toliko je poetična, toliko je pitka predstava. E, sad možemo na ovu srž ovoga što je Vojo pitao. Naime, pošto čovječa ribica živi u svom podzemnom svijetu i tu nisu potpuno ista pravila koja su u našem svijetu, ona je zapravo našla za djevojčicu koja ne vidi jedno rješenje u smislu da ne može se prepustiti drugima da se brinu o njoj, nego da se ona mora pobrinuti sama za sebe. Da i mora poklanja joj? Poklanja joj slobodu. Da. U obliku štapa, jel? Tako je. Znači, simbol samostalnosti za nas slijepe
u smislu samostalnog kretanja, samostalnog fizička samostalnost je samostalno kretanje koje najčešće se odvija na taj način da slijepi čovjek, slijepa osoba uzme štap, bijeli štap za slijepe. U novije vrijeme imamo i pse vodiče, ali eto, štap je nekakva simbolika jer on puno dulje traje. Ovo sa psima vodičima je nešto novijeg datuma, zadnjih 15-20 godina, koliko ja znam. Tako da, evo, puno je simbolike, puno je toga. Davide, ti si došao, možemo mi na ti svi, jer smo tu nekako u istom okružju. Dakle, odjednom, iz nekog drugog svijeta, ja ću reći, odnosno iz glazbenih voda. Radio si dugo u instituciji koja se bavila glazbom, odnosno na neki način uokviravala različite udruge glazbene, glazbene forme. Pa mi reci, molim te, kako je bilo doći u kazalište slijepih i koji su osjećaji ono biti inspicijent na prvoj predstavi, gledati nastajanje predstave? Malo nam o tome nekoliko riječi. Dobar dan svima još jednom. Pa ovako, kao što je kolega rekao, ja sam došao iz nekog glazbenog svijeta, također sam radio isto i na drugim predstavama kao organizator i inspicijent, ali evo, dosta sam došao s nekakvim strahom kako će to sve funkcionirati, kako ćemo mi to posložiti, kako će se glumci kretati po stage-u, savladati dosta zahtjevnu scenografiju, ali evo, moram priznati da sam ostao dosta iznenađen jer sve je dosta teklo glatko, dosta su se brzo savladavale nekakve vještine, pogotovo oko kretanja po scenografiji uz pomoć nekakvih markacija i razno raznih pomagala. I jednostavno ostao sam čisto iznenađen. Predstava je stvarno na nivou, osim kao što rekao kolega Miljenko, mogu gledati i starije osobe, po meni barem. Ali na kraju predstava je ispala vrhunska, koliko sam ja primijetio, nego usporedbi sa ostalim kazalištima, tu se uložilo duplo više truda i duplo više rada, duplo više sati provedeni na sceni i prilagođavanju sa scenografijom, ali evo na kraju, ja stvarno ne znam šta bih rekao, predstava je super ispala, za mene je jedno to divno novo iskustvo i evo još jednom kolegama svaka čast koji glume i trude se tamo. Poštovani gledatelji, vi ste već vjerojatno čuli o ovoj predstavi. Dakle, Z1 je među prvima reagirao na premijeru i pozvao neke naše glumce. Ja mislim da je Miljenko bio ovdje. Ono što bih htio da malo nastavimo priču, da ne ostavimo gledatelje u nedoumici, odnosno u iščekivanju. Dakle, Zlatna ribica poklanja djevojčici štap koji ima neku dvostruku ulogu i kao čarobni štapić, ali kao sloboda. I djevojčica dolazi mami jednog jutra sa štapom, ali pošto joj je ribica, Zlatna ribica rekla da će joj ispuniti bilo koju želju, svi očekuju u publici da će djevojčica poželjeti progledat. Međutim, Miljenko, što se događa? Da, međutim, djevojčica kao iznenađenje nije poželjela da joj se vrati vid da progleda, nego je poželjela da njen tata dobije posao, jer je nezaposlen i ona je vidjela koliko je on nesretan, koliko je utučen zbog toga što ne radi, ne može doprinijeti obitelji materijalno. I ona je vidjela u tome da je to puno važniji i veći problem nego njen vid. Dakle. Ovu predstavu za sve, dakle i za djecu i za odrasle, režirala je Petra Radin. Glazbu je napisao Željko Špoljarić, Sara Lovrić je napravila kostime i scenografiju. Kakvu scenografiju? Davide, što misliš o multipraktiku gdje su glumci igrali? Pa, da je sve jedna vrlo zanimljiva da scenografija i znači scenografija se pokreće, kreće se po stage-u, to jest vrti se u krug sa puno ulaza i izlaza, jako je zgodna, imamo tu špilju, imamo jedan poseban krevet kroz koji djevojčica propada, kuhinju i dosta je to kompleksno zapravo. Ima tu jedan dio i lutkarski, kada ispod samog tog kubusa je akvarij gdje se ribica pojavljuje osim u fizičkom i tom obliku akvariju i tako. Svako bi svima preporučio da dođu vidjeti, ne bih htio previše ni otkrivati, ali evo, vjerujte mi, stvarno, ko dođe pogledat, ostaće više manje nego iznenađen i zadovoljan. Čovječa ribica stalno priča u stihovima. Jel se možeš onako bez probe prisjetiti nekih stihova, Miljenko? Da. Evo, moje predstavljanje kao čovječa ribice, kad izađem iz svoje špilje, ide otprilike, ja sam vodozemka, krem de la kremka. Od staroga sam čovjek ribljeg roda. Malo starija je, samo
voda. Hoćemo još? Ne treba. Dakle, evo, poštovani gledatelji, čuli ste i stihove. Iako, ako volite poeziju, ako volite njezinu natruhu, onda ćete navratiti u Vidru. Prva predstava je 3.5. u 10 sati. Kasnije ćemo vidjeti kad će još igrati Ribica u nekim drugim mjestima ili ponovno u Zagrebu. Bila je u Vinkovcima na zatvaranju Lutkarskog proljeća. Kako je bilo, Davide? Pa evo, znači, mi smo bili na zatvaranju kao zadnji, kao jedan, to je bila nekakva zadnja predstava i jako sve super prošlo. Znači, predstava nema nikakvih, i dalje se igra normalno bez ikakvih grešaka i vrhunski smo to odradili. Ne znam, sad nemam ništa posebno baš za reći. Dobro, dakle, bilo je lijepo i druženje poslije. Super je bilo i druženje poslije, da, jako se mi puno družimo na tim gostovanjima, poslije tih predstava uvijek bude zanimljivo, nekad se zna nešto i pojesti i malo podružiti. Gostoprimstvo je bilo super. I tako. Ono što bih htio prokomentirati s vama, dečki, dakle, vrlo često se događa da kazalište slijepih dođe na festivale. Bili smo tako na Fenu, bili smo tako evo ovdje i još ponegdje i uvijek smo izvan konkurencije. Uvijek je to ono dođite, ali da li je to diskriminatorno ili je to zapravo nešto kroz što moramo proći u nekom svom razvoju da bi bili čista konkurencija. Naime, 2007. godine kazalište slijepih Novi život, najstarije kazalište slijepih u svijetu, osvojilo je Grand Prix na Međunarodnom festivalu komornog teatra Zlatni lav u Umagu. Tada smo bili konkurentni. Nakon toga smo još par puta nastupili i Zlatni lav je zapravo jedan od rijetkih festivala gdje smo u konkurenciji, gdje se borimo i gdje nas publika ocjenjuje. Što mislite o ovim nastupima, ja bih rekao paušalnim, dakle evo, dođite, igrajte, ali nemojte baš biti u konkurenciji. Zeko, što? Da, hoću vrlo rado. Pa, evo, sad mi je palo na pamet ovako u ovom trenutku. Dakle, u svijetu sporta postoje paraolimpijske igre, znači igre posebne kategorije za osobe sa invaliditetom. U umjetnosti, umjetnički festivali ne postoje. Prema tome mi nemamo drugog izbora nego ići na redovne festivale. E ovo što nas ne zovu, što nas ne doživljavaju ozbiljno, ja bih rekao da je to više stvar općenitih predrasuda prema nama, nego stvar naše kvalitete rada. Mi smo se već doista dokazali, bez lažne skromnosti. Mi već desetljećima radimo, dokazujemo se i ljudi koji nam nisu vjerovali kad su došli na naše premijere, predstave, ostali su doista ugodno iznenađeni s tim nivom umjetničkim, sa našim dosezima, ali uvijek nakon toga to malo splasne i opet se vraćamo na početak, na predrasude, a oni jesu kazalište, ali slijepi, pa ajde nek dođu da ih vidimo, ali šta ćemo sad dovoditi ih u neugodnu situaciju, da budu zadnji na našem festivalu? Pa treba, ako smo i zadnji, zašto ne? Znači, to je još uvijek ta neprihvaćenost. To su te predrasude koje znamo kakve su, između ostaloga i prema nama i prema mnogim drugim stvarima koje nisu uobičajene. Da, dakle, evo, događaju se stvari da mi smo zapravo, kazalište slijepih ima vrlo lošu prođu na otvorenom tržištu. Kad ponudite nekome predstavu, onda obično, evo, sjećam se jednog, dakle, dnevnika, središnji dnevnik HTV-a, u kojem su napravili reportaži i od svih koje su snimili u publici, pustili su gospođu koja kaže a dobri, super, niko nije pao sa scene. Davide, kad si došao u kazalište, jesi osjetio tu neku diskriminaciju i tu neku težinu na otvorenom tržištu u smislu prodaje karata, u smislu plasiranja predstava? Pa jesam, dapače, osjetio sam, jer kao što ste sami rekli, dosta ljudi često diskriminiraju, pogotovo i nekakve, pošto su ovo dječje predstave, profesorice i ovi nekakvi... Dakle, imam dojam da tete i profesorice imaju više predrasuda od djece same. Pa ja bi se usudio čak isto tako reći da je to ponekad istina, jer možda jednostavno nisu ni krivi, nisu upućeni. Ali evo, ja mogu reći sa pozicije iz pacijenta, mi koje smo sve tamo stvari prošli da se ta predstava postavi. Radio sam sa niz drugih kazališta, niz drugih predstava, ali evo, mogu reći da je ova predstava ravna svim ostalima. Čak bi se usudio reći u neku ruku i bolja od nekih na kojima sam radio. Moji prijatelji nekakvi koji su dolazili po prvi put na te predstave rekli su mi da lažem, da je nemoguće da
ti ljudi ne vide da glumci da nemaju nekako još tajna pomagala. Morao sam i doslovno uvjeravati poslije premijere da to nije istina. Tako da mislim svakako da je predstava bi trebala biti konkurentna, to je samo kazalište sa svim ostalim kazalištima i naravno što treba puno raditi na razbijanju tih predrasuda, pogotovo kod profesora, jer sad kako se rade dječje predstave, malo na nekoj toj senzibilnosti i upućivanju u nekakve same procese. 21.3.1948. zaškripale su daske koje novi život znače. Dakle, tada je počeo kazališni rad novog života, najstarijeg kazališta slijepih u svijetu. 1956. godine u okviru Doma slijepih otvara se današnja kazališna dvorana Vidra, dakle građena zbog kazališta slijepih novi život. Sve je nekako napredovalo, sve je nekako išlo. Kazalište se formiralo, postalo 90. godina vrlo pokretljivo, dakle onaj manjak pokreta se nadopunio. Osvojilo je plesnom predstavom Nosvamus Aver 2007. Grand Prix, kao što sam već rekao, i opet nema statusa. Što misliš, Miljenko, zapravo koji su neki osnovni razlozi zašto? Ajmo biti otvoreni, je li situacija, vaši glumci su slijepi, osnovni razlog što nema statusa? Ako ćemo biti do kraja iskreni, ja sam dovoljno dugo u kazalištu i sam sam sudionik tih događanja i pokušaja profesionalizacije. A ja mislim da jest. Mislim, jer drugo, ne možemo naći neki drugi razlog. Znači, kvaliteta predstava nije razlog, sigurno. Ne znam, što bi još trebalo biti razlog da nam se to ne znam, doista ne znam. Kao što sam rekao, 21.3. smo ove godine napravili svečanu predstavu uz malo kolača i torte. Bilo je to Budakovo klupko i tada je zapravo dvorana bila prilično puna. Kad su predstave, dakle, besplatne, dvorana je puna, imamo advente u Vidri, imamo različite projekte gdje napunimo dvoranu vrlo lako. Međutim, kad treba platiti i simboliku, nema publike. Dakle, osnovni razlog predrasude. Da protrčimo malo kroz to slavlje i da kažemo da će ovaj mjesec biti vrlo, vrlo naporan. 19. je Zelina, jučer sam se sjetio Plave. 20. imamo jednu humanitarnu predstavu sa Rotary klubom. To je predstava Klupko, Pere Budaka. 24. smo u Gradišci sa jučer sam se sjetio Plave. 25. je Ispeci pa reci u Kostreni. I 27. Rab. Puno, Zeko, ha? Naravno, Prokleta avlija, Rab, to su, evo vidite, mislim, i taj naš repertoar obuhvaća doista, evo, od ovih klasičnih dramskih komada kao što je Ivo Andrić, komedije, Klupko. Jučer sam se sjetio Plave, to je već predstava koja igra, evo, dokumentaristički tri godine i ako niste pogledali, ja bih vam je toplo preporučio, ona je izvrsna, dokumentaristička je, nećete se vratiti, nećete biti isti poslije predstave kao što ste bili prije, budite sigurni da će vam pokazati na najbolji način što smo doživljavali kad smo ostajali bez vida i kako smo se u tome snalazili, kako smo se snašli, dok smo došli. Biće vam puno stvari jasnije, pa evo, ja bih to preporučio onima koji odlučuju o našem statusu da pogledaju i tu i sve ostale predstave, pa nek onda donesu prave odluke. Zanimljivo je to da je Gradski ured za kulturu, obrazovanje i šport također, kad je izašla, jučer sam se sjetio Plave, dakle poslije premijere, poslao svim školama okružnicu da bi to vrijedilo vidjeti. I malo se škola javilo. Davide, što misliš? Što su razlozi? Opet one predrasude. Pa i dalje mislim da su takve nekakve predrasude ipak u pitanju, ali evo još jednom apeliram za sve građane koji gledaju, pogotovo profesora i profesorice. Dođite, posjetite, informirajte se, stvarno nećete se razočarati. I dalje mislim da su vrhunske predstave i vrhunski glumci i jednostavno morate to sami doživjeti. Davide, kako je, kako si se bavio kulturnim menadžmentom i tako dalje, hoćete li krenuti u neke zajedničke projekte, dakle, s kazalištem slijepih, odnosno, hoćeš pisati nešto da vidimo da li se možemo u SF ili nekim europskim projektima okušati? Pa trenutno da, sad trenutno smo u fazi nekako te komunikacije i dogovora s nekakvim lokalnim projektima, a evo sad ćemo polako krenuti u pripremu i komunikaciju sa novim partnerima,
oko izrade EU projekta, to jest prijave na Europski socijalni fond koji će biti uskoro prema najavama pušteno od strane Ministarstva kulture i trenutno smo u fazi sad komunikacije i pripreme. To će biti jedan divan projekt, ne bih htio sad puno o tome. Biti će znači nekakva suradnja slijepih i slabovidnih glumaca sa profesionalnim glumcima, nekakva edukacija samih novinara i osoba koje rade u medijima, kako se postaviti prema osobama s invaliditetom i još niz raznih aktivnosti, vjerujem, i diljem Hrvatske. Evo čujem, zapravo uskoro će se otvoriti suradnja sa glazbenom školom iz Dubrave. Dakle, školom gdje ćemo raditi recital, glazbeno-scensku, dakle jedan poetičnu večer koja će biti nešto u sumraku, zvaće se Još bi se nam mogla desiti se ljubav i u 6. mjesecu Neka Zagreb i to očekuje. Ono što bih na kraju htio reći, umjetnost nema granica, kazalište nema okvira, bitno je da iluzija bude potpuna i bitno je da uživate. Svi govore inkluzija, vrlo slično iluziji, i jest iluzija. Jer ako nas uključujete, ja vrlo često pitam tko nas je to isključio. Da li je sljepoća razlog da nas je društvo isključilo i reklo e, više niste dio društva. E, a sad ćemo mi biti humani pa ćemo vas uključiti. Ovo je nekoliko rečenica da naši gledatelji razmisle na koji način se društvo postavlja prema institucijama koje vode osobe s invaliditetom, prema institucijama kroz koje se osobe s invaliditetom bave umjetnošću, urbaniziraju svoje slobodno vrijeme, ali ne samo to, nego bude svoju imaginaciju, nude vam iluziju, a vi kažete čekajte, prvo da vas uključimo. A uključivanje je proces koji može trajati tko zna koliko. Evo, kod kazališta slijepih i slabovidnih traje 70 godina i još uvijek je tek udruga u civilnom društvu. Nadam se da ćete jednom na vašim ekranima iz ovog etera, iz ove redakcije, iz ovih emisija čuti kako je kazalište slijepih dobilo status i kako ga rado gledate. Miljenko, hvala ti puno na svemu što si nam rekao. Davide, nadam se da će biti još inspicijentskih predstava. Poštovani gledatelji, hvala vam na pažnji i vidimo se neki drugi put. Emisiju Isti smo svaki četvrtak donosi vam PPD.